Dakle, ovdje imamo jednu logaritamsku jednadžbu koju ćemo sada riješiti. Prvo, zadan je logaritam od zagrada x plus 2 plus logaritam zagrada x minus 4 jednako je logaritam od 2x minus 3. Moramo postaviti prvo uvjete. Ono što je pod logaritmom mora biti strogo veće od nule. Dakle, za prvi logaritam imamo x plus 2 je veće od nule. Kad riješimo tu jednostavnu nejednadžbu, dobit ćemo x veće od minus 2. Za drugi logaritam je uvjet x minus 4 je veće od nule, iz kojeg izlazi x mora biti veće od 4. I za treći logaritam imamo 2x minus 3 mora biti veće od nule i kad to riješimo tu nejednadžbu, dobili smo x je veće od 3 polovine. Sada, pravi uvjet ove nejednadžbe je presjek ta tri uvjeta, pojedinačna uvjeta, i to izlazi da ako je x rješenje ove jednadžbe, on mora biti veći od 4. Prepišimo još jednom tu jednadžbu i sada sa lijeve strane jednadžbe primijenit ćemo pravilo broj 2. Znači imamo logaritam s broj 2 logaritma, to ćemo prikazati kao umnožak. Znači, tako, sa desne strane još ne diramo ništa. E sada, tu imamo pravilo, primjenu pravila broj 13. Ovdje, znači tu, lijevo i desno je jedan logaritam. Po istoj bazi ukinemo logaritme, znači ne križamo, nego ih samo ukinemo. I ostalo nam je x plus 2 puta x minus 4 jednako je 2x minus 3. Sada izmnožimo lijevu stranu svaki sa svakim, a ovo s desne strane prebacimo na lijevu stranu. Nakon sređivanja izraza dobijemo kvadratnu jednadžbu koju ćemo riješiti po pravilu za rješavanje kvadratne jednadžbe. I dobit ćemo rješenja x1 je jednako minus 1, a x2 je 5. Sjetimo se gornjeg uvjeta. Znači, uvjet kaže da rješenje mora biti veće od 4. x1 nije rješenje zato što je minus 1, a x2 je rješenje zato što je veće od 4. Znači, jedino rješenje ove logaritamske jednadžbe x je 5. Eto, to je to. Dakle, u ovom zadatku smo koristili formule za i pravila za logaritme koja su prikazana ovdje. Rekli smo da ih imamo na ovoj web stranici. Ako kliknemo na to, otvorit će nam se web stranica i onda njih imamo tu. Otvorimo drugi razred i logaritamska pravila su ovdje. A zadaci za vježbu su ovdje. Dakle, kliknemo na ovo, otvori se PDF. To su zadaci naše zbirke, univerzalne zbirke, potpuno riješeni zadatika, priručnik za samostalno učenje. Svi zadaci su riješeni tehnikom korak po korak uz kompletnu uputu i objašnjenje. Ovaj dio zadataka je besplatan. To je sastavni dio puno veće zbirke koja se prodaje. Ali i već samo ovi zadaci, ima ih više nego bilo koji drugih objavljenih rezultata na tu temu na hrvatskom tržištu. A tu ima jako puno zadataka, tu su i logaritmi i tu je čak je i previše, to moraš to prije skinuti. To je to. Eto, to je to od mene za danas i o logaritmima. Da. Eto.
Dakle, svi odmah na mimsraga.com po zadatke o logaritmima.